Lijep pozdrav svima. Danas vam želim pročitati jednu priču koju se sjetim svakog proljeća kad na livadi ugledam puno maslačaka. Naime, kao djetetu, kad sam bila manja, jako su mi se svidjeli maslačci i voljela sam ih brati zajedno sa svojim prijateljima. Podjednako su nam se svidjeli oni žuti maslačci, a i oni bijeli paučinasti koje smo znali otpuhivati u igri jedni drugima u lice. Glavni lik priče koju ću vam danas pročitati je upravo maslačak. Priča se zove Plesna haljina žutog maslačka. Ajmo pročitati priču i vidjeti što se dogodilo. Svake godine cvijeće priređuje svoj veliki, raskošni ples do zore. Tada zvijezde sjaje jače nego obično, a krijesnice pale svoje svjetiljke po grmovima. S dalekih samotnih proplanaka dopire do plesne dvorane Slavujeva pjesma. Miševi su članovi zabavnog orkestra, a vjeverica je veliki bubnjar. Čitavu godinu cvijeće se priprema za taj ples. Kroje se šarene haljine, nježni ukrasi i čudnovate kape. Leptiri donose na svojim leđima uzorke iz dalekih krajeva. Ruža odjeva nježno šareno ruho i posipava latice opojnim mirisom. Plavooke potočnice odjevaju modre haljinice sa zelenim kišnim kabanicama. Ljubičica skromno nosi svoju jednostavnu, ali otmjenu odjeću. Visibaba dolazi odjevena u bijelo, kao vila ili mlada nevjesta. Vitki zumbuli plešu sa stidljivim orhidejama, a mirisni jorgovan sa žarkim tulipanima. Vi poznajete sigurno svo to cvijeće. Visibabe i ljubičice brali ste u šumama, ruže se kupuju mamama kao dar za rođendan, jorgovani su možda mirisali u vašim staklenim vazama. Ali postoji cvijet koji se ne prodaje u trgovinama, ne bere na proljetnim šumskim šetnjama. On ne miriše lijepo, a vrtlari ga ne vole. Ljudi gaze po njemu i govore: to je maslačak, obični, dosadni drač. I tako, cvijeće se pripremalo za veliki proljetni ples. Krojile su se haljine za veliku plesnu svečanost. Svaki cvijetak bio je radostan. Sunce je sjalo, a nebo je bilo modro i ravno kao velika staklena ploča. A u seoskom jarku plakao je bijelim suzama maslačak u svojoj ružnoj, izgaženoj suknji u kojoj nikako nije mogao poći na ples. Nikoga nije bilo tko bi mu mogao pomoći. Samo je Bubamara čula njegovo jecanje i upitala ga: zašto plačeš? Svi se raduju, a ti si tužan. Reci, možda te mogu savjetovati. Maslačak je odgovorio: haljina mi je izgažena, ne mirišem kao ruža ili jorgovan, nemam plavu boju potočnice, ni ponosno držanje zumbula. A sutra je ples, ne želim biti najružniji. U jarku, među šibljem i otpacima, stanovao je stari, vrlo ružni pauk. Bio je zloban i pakostan, a živio je kao pustinjak. Zato ga nitko nije pozivao na sastanke i svečanosti. Ali te noći, koja je bila lijepa i jasna, jer je mjesec pokazao čitavo svoje okruglo debelo lice, stari pauk osjetio se nesretnim i osamljenim. Bio je tužan, jer nikada nije nikoga volio, nikada nije nikome donio radosti i darovao sreće. On pogleda maslačkov cvijet i reče samome sebi: i zatkat ću mu haljinu, nježnu i prozračnu, poput najfinije paučine, providnu i laganu, od najdivnije pređe, kakvu nema niti jedan cvijet. I stari se pauk dade na posao. Radio je neumorno čitavu noć, a ujutro je haljina bila gotova. I on je pokloni malom maslačku, koji je od čuda i prevelike sreće rasklopio svoje žute cvjetove. Maslačak odjene haljinu nježnu poput daha i zatkanu tajnom vještinom starog pauka, koji je bio sretan i ponosan, jer je prvi put u životu nekoga usrećio.
Maslačak je plesao sa svima i bio je sretan. Dozivao je leptire i razgovarao s bubamarama. Svi su se divili njegovoj prekrasnoj plesnoj haljinici. Glazba je te noći bila krasna, a životinje su se umirile slušajući Slavujevu pjesmu. Sutra je bilo sve isto kao i obično, a Maslačak je još sanjao o velikoj sreći protekle noći. Neki nestašni dječak puhnuo je njegovu prozračnu plesnu haljinicu i ona se raspršila daleko po putovima. Ali od onda, svake godine uoči cvjetnog plesa, maslačci oblače svoje divne paučinaste haljinice i odlaze na ples. Idućeg proljeća na toj poljani niklo je 10-ak novih malih maslačaka i svi su oni također otišli na veliki cvjetni ples. Tako se ova priča ponavlja iz godine u godinu. Eto, to je bila jedna priča koja je započela tužno. Naime, glavni lik naše priče, Maslačak, bio je nesretan jer je smatrao da nije dovoljno lijep i da njegova haljinica nije dovoljno lijepa za cvjetni ples. Međutim, zahvaljujući starom pauku, od kojeg je zapravo najmanje bilo očekivano da će pomoći Maslačku, Maslačak je ipak prisustvovao plesu jer je dobio od pauka prekrasnu haljinicu. Znači, to je priča koja je ipak na kraju završila sretno. To je priča koja nam zapravo ukazuje da svatko u sebi ima ljubav i dobrotu, makar ju ne pokazuje uvijek ili ju ne pokazuje uvijek na pravi način. Također nam priča ukazuje na važnost prijateljstva i kako je bitno da kod ljudi ne cijenimo samo fizički izgled, nego i ono što oni nose u sebi. Eto, Maslačak se zapravo bojao ići na ples jer je smatrao da nije dovoljno lijep i da ga neće cvjetovi ostali prihvatiti. Na kraju je on svojom ljepotom zasjenio ostale cvjetove i bilo mu je jako lijepo. A on nije bio drugčija osoba nego što je to bio sa neuglednom haljinicom. Znači, ostao je isti, kod njega se promijenila samo haljinica. Eto, nadam se da ste uspješno poslušali priču i da ćemo biti uspješni u rješavanju zadataka. Kao uvijek morate u bilježnicu upisati datum kad ste slušali priču, ime pisca, ime priče, likove te temu i pouku priče. Nakon toga imate 6 pitanja na koje bi vas molila da odgovorite. Nabroji cvijeće koje se spremalo na proljetni ples, zašto je Maslačak bio nesretan, tko je Maslačku odlučio sašiti plesnu haljinicu i zašto, kako je izgledala Maslačkova nova haljina, kako se Maslačak osjećao na plesu i što se dogodilo sljedećeg dana. Pitanja su lagana, ako nešto od toga niste zapamtili, lako možete poslušati opet priču i pronaći odgovarajuće podatke. I na kraju imam za vas još malo neobičan zadatak. Naime, željela bih da prepričate tu priču, ali u prvom licu, kao da ste vi, taj Maslačak. Znači, pretvarate se da ste vi Maslačak i pričate priču kao Maslačak. Ja sam vam pomogla tu nekim pitanjima da vam bude lakše. Tko si ti, gdje živiš, kako izgledaš, zašto si tužan, tko ti je pomogao, kako je izgledala tvoja nova haljinica, kako si se osjećao na plesu, što se dogodilo nakon plesa. Odgovorite li na ta pitanja punom rečenicom, dobit ćete sastavak. Naravno, vi možete u taj sastavak unijeti i još neke druge stvari. Ne morate samo odgovoriti na pitanje koje sam vam ja postavila. Eto, nadam se da vam se priča svidjela, da ćete biti uspješni u rješavanju zadataka. Nemojte zaboraviti da svaki čovjek i svaki cvijet naravno skriva u sebi dobrotu i ljepotu i da ne smijemo suditi druge samo na temelju vanjskog izgleda.
I također, nemojmo zaboraviti što se dogodilo na kraju priče. Znači, kad je dječak puhnuo u maslačkovu haljinicu, ta se haljinica rasprsnula i iduće proljeće je od nje nastalo na toj livadi novo cvijeće. Niknulo je 10 novih maslačaka. Znači, završeci su obično novi početci. Eto, to bi bilo sve. Vidimo se i čujemo uskoro sa novom pričom i novim zadacima. Lijep pozdrav svima!